i ja sam se kandidirao za zamjenika predsjednika i to mi je velika čast. Na ovu konkurenciju u stranci, navest, očekivao sam sve, jer za njih je spaljena zemlja najljepša zemlja. Ali da udaraju na jednu stvar, na centar doktora Ivana Šretera, kojeg sam osnovao prije 2 godine, gdje sam podnio sa 2 odvjetnička ureda, 12 kaznenih prijava. Neću reći što je sve ostvareno po njima, to je to govori. Svaka kaznena prijava je donešena glavnoj državnoj odvjetnici, a sada glavnom državnom odvjetniku. Znači, jednu tu takvu svetu stvar gdje se borite pronalazak nestali i kažnjavanja ratnih zločina za koji je ovaj čovjek ovdje, Ivan Penava, organizirao prosvjed u Vukovaru gdje se mnogi skrivali onda. Da probamo to promijeniti kroz nevladinu udrugu koja se ne financira iz države, niti iz ničega, i u suradnji, znači sve što je centar radio u ove 2 godine, radio je, znajući za to, glavni državni odvjetnik, krim policija i SOA za svaku stvar koja je odrađena. Prema tome, sad gura taj pamflet neki kroz novine. Zamislite kada, 2 dana pošto sam se ja kandidirao za zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta. To govori o tom čovjeku što želi od stranke napraviti i što želi od neke dobre stvari napraviti. Napraviti spaljenu zemlju. To je njihovo moto, ali mene to podsjeća na onu stvarno pravu, duboku državu koja je povezana s onim korijenima još od UDBA-e i gdje vide nešto da je nešto sveto, da je nešto dobro, idemo to uprljati i zablati. Prema tome, mene nitko kontaktirao nije ni iz DORH-a, niti iz bilo kojeg ureda ili bilo kojeg ko bi se trebao baviti s tim, da mi nitko komentirao osim plaćeničkih novinara koji su na plaći Marija Radića, jedino od njih. Prema tome, koji su na sisi Marija Radića, ti su novinari zvali da pitaju. Zamislite kakva je to kaznena prijava. Pa zašto me nije pozvao neko, zašto, na kraju krajeva, pa zna DORH, zna SOA, zna krim policija, zna sve. Zašto niko nije pozvao od službenih organa, nego idu novinari zvati. Novinari koji su na njegovoj plaći. Prema tome, toliko o tome i o tome više ništa drugo neću reći, ali nemam što reći, zato što nikome nije pozvao iz službene državne ili policije ili DORH-a ili bilo koje druge institucije državne da me pozvao i da me pitao što je to. Jeste li vi možda malo naivni kao tako, pojedinac ili kao stranka kad ste imali takvog čovjeka u svom redu? Pa čujte, ja neću nikad, otišao iz Domovinskog pokreta puno ljudi. Od osnivača Domovinskog pokreta Miroslava Škore, od gospodina Brkljana, gospodine Karoline, generala Prkačina, ne mogu se svih ni sjetiti koji su otišli. Nikad iz mojih usta niste čuli ružnu riječ za nikoga. Tako neću ni sada reći ružnu riječ za nikoga. Ali kažem, ovo je nekorektno miješati jednu nevladinu udrugu koja se bavi s takvim stvarima. Ja sam rekao s čim se bavim, to znaju svi. S čim se bavim?